Hoćemo do Jelene. Jelena, uskrsni ponedjeljak u Zagrebu, što se događa? Pa ne znam baš mogu li odgovoriti nešto previše na pitanje što se događa. Prilično je mirno. Mi smo u samom srcu Zagreba, na Cvjetnom, popularno Cvjetnom trgu, trgu Petra Preradovića. Kao što vidite, pa skoro da čovjeka nema na ovom trgu. Tako je i na cestama u Zagrebu. Javni gradski prijevoz vozi kako treba, ali vozi prema onom nedjeljnom redu vožnje. A na cestovnom prometu nema nikakvih većih poteškoća. Moram priznati da nećete ni naići na previše automobila na zagrebačkim ulicama. Govorili smo već o tome, spomenuli ste vi i na početku emisije. Katolički i pravoslavni vjernici slave Uskrs nakon dugo vremena na isti dan, tako da smo jutros pored, zapravo nedaleko od katedrale Preobraženje Gospodnjega, a s nama je paroh zagrebački Slobodan Lalić, kojim želim dobro jutro, ali i sretan Uskrs. Dobro jutro i ja vas pozdravljam i želim svima sretan Uskrs. Pozdravljam. Pozdravom Hristos Voskrese, kako je to tradicionalno u pravoslavnoj crkvi. Čestitka, odnosno, koje bi bile recimo želje za ovaj Uskrs, ove 2014. godine? Pa Vaskrs je simbol prije svega pobjede života nad smrću, ali i svake druge pobjede, dobra nad zlom, pravde nad nepravdom, ljubavi nad mržnjom. Hristos nas je posjetio, posjećeni smo vaskršnjom svjetlošću i to moramo biti svjedoci upravo ovoga, dijeleći radost praznika, dijeleći među sobom mir, praštanje i bratsku ljubav. Lijepe riječi. Moram pitati još kada su bogosluženja danas? Nadam se da sam dobro rekla. Pa, jeste, dobro ste rekli i danas, ali cijele ove svjetle nedelje ili od nedelje Vaskrsenja, liturgijska, ali i sva druga bogosluženja su veoma intenzivna u pravoslavnoj crkvi. Ali danas je sveta liturgija sa početkom u 10 sati, također i sutra na vaskršnji utorak. Večernja bogosluženja su u 18 sati, vjernici rado dolaze i međusobno dijele radost praznika pozdravljajući se upravo ovim vaskršnjim pozdravom Hristos Voskrese, vaistinu Voskrese. Rekao mi je paroh Lalić ranije da je bilo puno vjernika jučer ovdje u ovoj katedrali. Mi, ova ekipa vam može poželjeti svim vjernicima koji slave Uskrs, naravno sretan Uskrs, ali mogu spomenuti evo jedno događanje koje je van Zagreba u Velikom taboru. To je jedno od rijetkih događanja, pa možemo reći da će se okupiti nekoliko kuboraških društava u dvoru Veliki tabor. Cilj je predstaviti i promovirati običaje vezane uz Uskrs, a o kuburenju. Je riječ, pucanju iz kubure u ovo uskrsno vrijeme. Toliko od nas za sada, za sljedeće javljanje odlazimo na autobusni kolodvor u Zagrebu i do tada vas lijepo pozdravljamo. Jel smijem ja? Da. Poštovane gledateljice i gledatelji, pravo je zadovoljstvo surađivati s ovom damom na radiju, a još je ljepše vidjeti je na televiziji. Dobro ti jutro, Jelena Pajić. Dobro jutro kolega, pa lijepo te čuti ovako s druge strane, lijepo te i vidjeti naravno u redakciji, ali zgodno je ovako komunicirati na jedan drugi način putem televizije. Kao što sam najavila, došli smo na autobusni kolodvor u Zagreb, ne bismo li popratili, spomenuli zapravo nešto iz prometa od ovoga vikenda, budući da je bio poseban, ali i najavili nešto što autobusni kolodvor Zagreb nudi odnedavno. S nama je glavni prometnik, gospodin Mario Lovrić, dobro jutro. Dobro jutro. Nova usluga jest ta da se karte mogu kupiti preko interneta. Postupak je prilično jednostavan. Da. Pa evo, dođete na našu internet stranicu i odaberete polazak za koji želite ići i sa strane vam se pojavi kupi. I zatim pratite proceduru kupnje karata. Na kraju platite nekom karticom, znači postoji Mastercard ili Maestro. I zatim dobijete jedan papir gdje vam imate ispisan kod. Sa tim papirom dođete na bilo koju našu blagajnu, date blagajnici taj papir i ona vam da karte. I to je zapravo to, vrlo jednostavno, par klikova miša. Par klikova, da. Ono što je posebno je što možemo birati i mjesto na kojem ćemo sjediti u autobusu. Dakle, u fazi kupnje karte postoji alotman sjedala i vi si sami birate sjedalo koje želite. I to sjedalo ćete naravno poslije i dobiti. Odlično, možemo birati onda hoćemo li biti uz prozor možda ili uz prolaz. E sad da se osvrnemo i na ovaj vikend koji je bio, odnosno koji još uvijek traje, ovaj nešto produženi vikend. Kako ste vi tu na autobusnom kolodvoru prošli tijekom ovih dana? Bilo je dosta putnika. Da, bilo je, evo gužbe su već počele lagano od srijede, a najviše je bilo dodatnih autobusa u petak, preko 70 autobusa i to uglavnom najveći dio prema Dalmaciji. Nešto malo manje prema Slavoniji.
u četvrtak također, ali ne tako puno. I subotu je bilo ujutro nešto, jedno 5-6 dodatnih autobusa, tako da je, znači, gro putnika otišao u petak. Ali najvećim dijelom sve je prošlo u redu i bez kašnjenja. Sve je bez kašnjenja. Svi ti putnici počet će se lagano danas, tijekom dana, tijekom poslije podneva vraćati prema Zagrebu, svi oni koji su otišli možda na neki produženi vikend. A svi vi koji ćete tek putovati, znajte da vam se nudi ova mogućnost kupnje karata i putem interneta. Spomenut ćemo još jednom njihovu internetsku stranicu www.akz.hr. Lijep pozdrav iz Zagreba i idemo prizvati sunce u grad, ako je ikako moguće.